Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti Mreže TV. Pred nama je polarni val hladnoće koji bi štetu osim u poljoprivredi mogao prouzročiti i na vodovodnim cijevima. Splitsko gradsko komunalno poduzeće Vodovod i kanalizacija upozorava građane kako je potrebno preventivno zaštititi vodovodne instalacije. Koje je ranije potrebno poduzeti kako bi se spriječile neželjene posljedice, provjerila je Andreja Kuzmić. S obzirom na najavu iznimno niskih temperatura koje bi trebale potrajati do 8. siječnja, splitska komunalna tvrtka Vodovod i kanalizacija uputila je žurnu obavijest potrošačima o mogućnosti smrzavanja koja je veća što se troši manje vode. Posebno su ugroženi oni čije su instalacije plitko postavljene ili pak prolaze negrijanim dijelovima zgrade poput garaža i podruma. Radnici ove komunalne tvrtke danas su užurbano radili na zaštiti otvorenih cijevi u naselju Kila, kako im se ne bi ponovio scenarij koji su imali pred 2 godine na obližnjoj Sirobuji. Bilo je slično, bilo je upozorenje na niske temperature i jako buru, to je najgora kombinacija, pogotovo ovim dijelovima gdje mi nešto radimo pa vodovod nije do kraja završen, nego su provizori i cijevi su praktički na samoj površini, jedva malo zaštićene, priključci nisu do kraja završeni. Mi iz Vodovoda i kanalizacije Split pokušavamo sad popraviti nakon ponedjeljka kad smo čuli prognozu ove krajeve ovdje u priobalju. Inače redovito to štitimo u Zagori, u ovim dijelovima Sitnogornje Dubrava koji dolaze pod niske temperature i pod utjecaj smrzavanja. U priobalju samo ovako kad imamo upozorenja, ovaj put je upozorenje ekstremno. Kako bi se spriječilo smrzavanje vode u instalacijama, valjalo bi povremeno puštati vodu iz slavina, a u objektima u kojima se ne boravi preko noći ostaviti da voda iz slavine lagano kaplje. Trošak takve potrošnje puno je manji od onoga koji može nastati zbog puknuća cijevi. Dakle, mi vodomjerila u šahtama koje još nisu završene pokušavamo zaštiti na način da ih obložimo sa kesicama sa stiroporom radi termoizolacije i izvođačima smo dali nalog da sve ove cijevi koje idu na površinu koliko god mogu i gdje mogu zatrpaju pa ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Pojačali smo dežurne službe za slučaj pucanja radi smrzavanja. Izaći ćemo odmah na teren i pokušati otkloniti štetu u najkraćem mogućem roku. Evo, ako možemo za građane, ukoliko bude nekakvih problema, što učiniti i odnosno što napraviti da problema ne bude? Mi štitimo iz vodovoda naše instalacije, to su komunalne vodne građevine, dakle od svakog priključka dalje je interna instalacija i građani sami moraju štititi te svoje kućne instalacije. Ono što bi ja preporučio, dakle zgrade u kojima niko ne boravi, da svakako ispuste vodu iz tih instalacija, da zatvore najbliže moguće dotok vode, šahti, priključka i glavnog vodomjera, a ako stoje u zgradama da pripaze na one instalacije koje im se nalaze u podrumskim dijelovima ili van i izvan zgrade, špine, tuševi i slično, da tu pokušaju ispustiti vodu ako im ne treba ili izolirati te instalacije da ne bi pukle. Valja provjeriti jesu li od hladnoće zaštićeni vodomjeri u vodomjernim oknima te dijelovi instalacije za vodomjera za čije ste održavanje sami zaduženi. Kao toplinska zaštita mogu poslužiti dobro ploče stiropora ili mineralna vuna. Ne dajte da vas zavara ovaj sunčani splitski dan jer zahlađenje stiže. Ostanete li bez vode, treba provjeriti stanje instalacija u vodomjernom oknu te mogućnost okretanja ventila iza vodomjera. Ventil se ne smije okretati na silu. Već zaleđene cijevi instalacije nikako ne pokušavajte odlediti polijevanjem vrućom vodom jer bi to moglo dovesti do njihovog trenutnog pucanja. Sezona gripe ove godine uranila, a liječnici i nutricionisti zatrpani su pitanjima o pravilnoj prehrani kao prevenciji ove zarazne bolesti. Što jesti kako bi se izbjegla gripa i može li prehrana pomoći u borbi protiv zaraze? Hari Kočić upitao je nutricionisticu. Čak i ako se držite pravilne dijete, jedete puno voća i povrća kroz više obroka i umjereno, niste otporni na gripu. To je možda najveći problem što je zapravo gripa dosta aktivna ove godine i često mene pitaju šta ću jest da se zaštitim od gripe. Nažalost ne postoji niti jedna hrana koja je super hrana za zaštitu od gripe jer imunološki sustav ako padne, mislim, ne možete vi tu ništa, ne možete ništa napraviti sada više kao prevenciju. Ipak postoji hrana koja snaži imunitet, a u ovom godišnjem dobu lako je dostupna svima, posebno nama koji živimo na Mediteranu. To su razni citrusi kojih sad ima jako puno, limuna, grejpa, mandarina i svi bi trebali bar jednom na dan servirati jednu od te 3 vrste voća. Dakle, kiseli kupus koji je izuzetno bogat i vitaminom C i nekakvim drugim
fitokemikalijama, znači komponentama koje sadrži biljna hrana, koje imaju svoju nekakvu, recimo, zdrav učinak, jel, imaju nekako svoje svojstvo da na jedan način oplemenjuju tijelo i ozdravljuju ga, i općenito hrana koja je sad u sezoni. To su razne kupusnjače, brokule, kauli, kupusi, kelj, verzot. U hladnim zimskim mjesecima, kada tijelo troši više energije za grijanje, dobro je ponekad jesti i namirnice koje u ostatku godine treba izbjegavati. Tu i tamo može se jednom tjedno i suho meso, nekakve pašta, fažole, sve ono sarme što smo mi na to navikli, sve je to hrana koja je kao kripna i podržava nekakav zimski stil života. Samo naravno ne pretjerivati u tom. Jedna od prednosti modernog načina života jest i dostupnost različitih namirnica, a internet je već odavno demistificirao sve recepte idealne za njihovu pripremu. Sve što trebate, ako možete priuštiti, imate na raspolaganju, a upravo one namirnice koje su zimi najzdravije, ujedno su i najjeftinije. Evo nas u rubrici Ususret lokalnim izborima. U novu godinu ušli smo s petoro poznatih kandidata koji će na svibanjskim lokalnim izborima krenuti u borbu za vlast u Splitu. Evo tko su oni. U utrku za čelno mjesto Splita HDZ je uključio Svi se slažu jako kandidata. Imam skoro 50 godina, veliki broj prijatelja, veliku široku obitelj, troje djece. Zaljubljen beskrajno u ovaj grad, napustio zagrebačku fotelju, povjesničar sam umjetnosti, bio sam diplomat 10 godina, bio sam najmlađi saborski zastupnik u prvom onome herojskom, pionirskom razdoblju od 90. do 92. kao mladi čovjek od 23 godine. Sudjelovao sam u obrani domovine, nakon toga sam bio u inozemstvu kao diplomat. 6 godina konzervator u našem ministarstvu, tu u Splitu, gdje sam njegovao i čuvao i brinuo o našoj kulturnoj baštini. Potom 7 godina, kažu, uspješan ravnatelj Nacionalne ustanove muzeja Ivana Meštrovića. Potom savjetnik predsjednice za društvene djelatnosti i odnedavno ponovno saborski zastupnik. Bivši gradonačelnik Željko Kerum ponovno je stao na političku pozornicu i kandidirao se za svoje staro radno mjesto. Previše ga predstavljati ne treba, a svoju prednost kao i u protekla dva ciklusa lokalnih izbora vidi u svom poslovnom uspjehu. Moje funkcioniranje direktno iz posla, direktno iz projekata, za razliku od moje konkurencije koji su zapravo ili su znanstvenici, ili su kultura, ili su umjetnost. Taj dio posla, kultura, umjetnost, sport, se nadograđuje na projekte. Iz projekata gdje se napravi nešto, gdje se ostvari prihod, dio se odvaja za kulturu, sport, umjetnost. Ali da bude osnovna djelatnost, kao što kažu moji suparnici, koji se pozivaju samo na znanost, na sveučilišta, na kulturu, na sport, to je nadogradnja. Iz projekata koji se napravu treba dio odvaja za to. Znači, grad u Splitu treba neki projekt menadžer koji će napraviti nešto, a ja sam u svom mandatu napravio puno. Iz realnog je sektora i aktualni gradonačelnik Ivo Baldasar, koji se bori za drugi mandat na čelu grada. Diplomirani pravnik s dugogodišnjim radnim iskustvom u turizmu, a posebice u agencijskom i pomorskom poslovanju, nije očekivao sve zamke koje krije pozicija čelnog čovjeka Splita. Malo očekivao sam i malo mirnije, moram priznati. Očekivao sam malo drukčije. Na početku sam očekivao da će to biti više jedan rad na konkretnim stvarima, kao što sam i navikao, ja sam iz realnog sektora, dakle iz konkretnih stvari. Više sam to očekivao, manje sam očekivao politike, a još manje protokola. Na kraju je bilo jako puno protokola, bilo je dosta projekata, ali je bilo previše, za moj gušt, bilo previše politike. Marijana Puljak je rođena 1971. godine, a diplomirala elektrotehniku na FESB-u u Splitu 1994. Udana, ima troje djece, a karijeru u politici je počela kao nezavisna kandidatkinja iz Kotara Žnjan. Njena stranka Pametno, u kojoj istaknutu ulogu igra i njezin suprug Ivica, u kratkom je roku došla od Kotarske do zamalo parlamentarne stranke. Nedostajalo je 300 glasova za mjesto u Saboru. 2010. kad smo kao nezavisna lista ušli u Kotarski izbor, potaknuti problemima u svom vlastitom kvartu. Kasnije, kako ste rekli, bili iznenađenje na lokalnim izborima. 2013. izašli kao nezavisna lista i jedna građanska inicijativa koja imala je formu, ali ne formalnu. Dakle, nismo bili pravni subjekt, ni registrirani kao
ni kao udruga, ni kao stranka. Međutim, kako smo rasli ili kako nam se pridruživalo sve više ljudi, ljudi iz cijele Hrvatske su primjećivali naš rad i vidjeli smo dakle da to moramo na neki način i formalizirati i ono kaže ozakoniti, da tako kažem, taj naš politički rad. Jeli, mi smo zaista ušli smo i bavimo se politikom, političari smo i onda osnovali stranku evo prošle godine u ljeto, u 6. mjesec. Sličnim putem kao i Puljak odlučio se ići još jedan splitski aktivist. Do sada poznat po organizaciji prosvjeda, zaključio je, kako kaže, da sustav može promijeniti samo iznutra. Goran Jugović. Građanin Splita, otac, suprug, prijatelj, rođen 78. godine, završio medicinski fakultet sveučilišta u Splitu, dobio rektorovu nagradu, osnova ovu nezavisnu listu Dišpet, isto tako i određene udruge aktivista. Trudim se po ovim malo prosvjedima i sve da se neke stvari u gradu pokrenu, a ja mislim da bi puno bolje drugi govorili od mene nego da ja sam sebe hvalim i veličan. Ja mislim da bi bilo bolje pitati ljude koji s menom surađuju, prijatelje, neprijatelje, pa da vidimo šta oni misle. Ali mislite li da vas vaša dosadašnja karijera i životni put kvalificira za mjesto gradonačelnika? Pa kad vidim ko je sve bio gradonačelnik, ko sjedi u gradskom vijeću, ja mislim da sam prekvalificiran. Kandidata SDP-a još se čeka. Spominjali su se Darko Parić i aktualna dogradonačelnica Aida Batarello, no još ništa nije potvrđeno. Do izbora je manje od 5 mjeseci, prijaviti će se za izbore i ostali, a već sada se po potvrđenim kandidatima može zaključiti kako će kampanja biti zanimljiva i žestoka. Bršljan, neobično otporna i žilava puzajuća biljka, stvara probleme diljem Dalmacije. Naime, u posljednjih nekoliko godina primjetan je veliki broj stabala koji se suše nakon što se ova penjačica omota oko njih. Problem je posebno izražen u Imotskoj krajini. Problem bršljana koji se omota oko stabla i nakon nekoga vremena to stablo uguši, već odavno je primijetio Imoćanin Petar Mustapić. Tvrdi da za 10 godina u Dalmaciji neće biti zdravoga stabla. Zadnjih nekoliko godina bršljan je toliko vlada dalmatinskim, istarskim i otočnim stablima da će prijeći uopće opasnost. Dakle, bršćen koji može narasti otprilike 30 metara visine, penje se za stablo, ovlada s njime, uguši ga i stablo naprosto umre. Ova penjačica raste na za nju prikladnim mjestima kao što je drveće, klifovi i zidovi. Javlja se na vlažnim i humusnim zemljištima, ali dobro podnosi i kamenita i vapnenasta tla, voli vlažan zrak. Odlikuje se kožastim zimzelenim listovima koji na jednoj biljci mogu doći u više različitih oblika. Cvijeta od kraja ljeta do kasne jeseni, točnije od kolovoza do listopada. 50% bršćena ovladalo sa stablima. Ovaj stampedo, ova epidemija bršljana je u zadnjih 5 godina se nekoliko stotina puta povećala. Dakle, ako se nešto ne napravi brzo, odnosno odmah, pođe se u rat sa bršljanom, bojim se da će za 10 godina dalmatinski prostor ostati bez jednog stabla. Petar je već uzeo stvar u svoje ruke i pokušava spasiti što se spasiti da. Stabla koja su nekada bila skoro pred uginućem, kidanjem žila bršljanu, kida se naravno njegov život, osuši se i stablo ostane spašeno. Dakle, da bi se sada sustavno počelo boriti protiv bršljana, trebalo nam nekoliko godina da ovladamo sa bršljanom kojega bi stavili pod kontrolu. Bršljan je zapravo otrovna biljka i stari Imoćani tvrde da ga prije nije bilo u tolikim količinama. No stare narodne predaje kažu kako je upravo zbog čvrste pripijenosti uz drvo i omatanja oko njega simbol ženstvenosti, ali i sretnoga braka. Zbog svoje iznimne kvalitete te posebnog okusa, paški sir među gurmanima prepoznat je diljem svijeta. Potvrdile su to i brojne nagrade koje su različiti sirari s otoka Paga osvojili na brojnim natjecanjima i sajmovima. Iz tog razloga zaživjela je inicijativa da upravo paški sir u Zadru dobije svoju ulicu. Ulica paškog sira mogla bi uskoro zaživjeti na području grada Zadra. Riječ je o inicijativi kojom bi se odalo priznanje spomenutoj delici koja iz godine u godinu postaje sve cjenjenija. Zbog svoje posebnosti i odlične kvalitete, paški sir prepoznali su svjetski gurmani, pa priča o ovom gurmanskom proizvodu postaje i turistička priča o zadarskoj regiji. Predlažem da grad Zadar posebnu pažnju posveti siru sa našeg područja, paškom siru, i ne bi se smjelo zanemariti sve što, odnosno onaj značaj koja kvaliteta ovog našeg sira
donosi u marketinškom, odnosno promidžbenom smislu. Pa mislim, gospodine gradonačelniče, da bi trebalo podsjetiti kod izgradnje, odnosno preuređenja naše pijace, da se tamo predvidi neki prostor za zadarske paške sireve, za naše sireve. A po mojoj ocjeni bi Zadar trebao dati siru jednu malu ulicu, kao što je recimo Kraljskog Dalmatina, što je uobičajeno u zemljama koje imaju tako kvalitetne proizvode kao što je naš paški sir. Gradski oci u načelu su prihvatili inicijativu, te su najavili kako će brojni lokalni proizvodi dobiti svoje zasluženo mjesto na gradskoj tržnici, koju očekuje potpuna sanacija. Jedan od ciljeva novog natječaja i preuređenja sadašnje pijace tu u blizini nas, takozvane seljačke pijace, je da se ona preuredi, da ona bude, da postane centar doista trgovine prvenstveno naših domaćih proizvoda, jer mi imamo ravne kotare koji su Bogom dani i u ravnim kotarima postoji proizvodnja. I mnogi ljudi su tamo podigli nasade i jabuka i voća inače i povrća i tako dalje i tako dalje. Prema tome, u tom kontekstu apsolutno da će i paška sirana morati i trebati tu naći svoj prostor. Zadarska gradska tržnica u skoroj budućnosti trebala bi u cijelosti promijeniti svoj izgled. Postalo bi to mjesto okupljanja, prodaje, ali i novih doživljaja, jer bi se prvenstveno plasirala domaća, lokalna hrana i proizvodi. Ja samo očekujem da ćemo ili da će se čim prije taj projekt i početi realizirati, kako bi općenito taj prostor pijace koji sad, to moramo priznati, nije adekvatan i gdje aktivnosti nisu onakve kakve bi trebale biti, da će se s tim jednim novim, ne samo izgledom, nego i s tom jednom novom, s novim mogućnostima koje će taj prostor davati s obzirom na taj projekt, da će se apsolutno moći u tom smislu ta pijaca razvijati i kao, ne samo kao mjesto će ljudi kupovati proizvode, ponavljam, prvenstveno domaće, nego i kao jedno i turističke, jedan atraktivni prostor, pa i jedan uređen trg i tako dalje, tako dalje. Paški sir, ali i drugi brojni lokalni zadarski proizvodi iz godine u godinu dobro se pozicioniraju i na hrvatskom, ali i evropskom tržištu. Svojom kvalitetom, ali prvenstveno okusom, postali su konkurentni, ali i dostupni, te na najbolji mogući način pripovijedaju lijepu priču o gradu Zadru i zadarskoj regiji. Evo nas i u sportskim minutama. Košarkaši Splita će sutra od 18 sati igrati za ostali susret 11. kola A1 Lige košarkaša protiv Cibone na Gripama. Evo što je uoči tog dvoboja kazao trener žutih Ivica Skelin. Ulazak Cibone na Gripe trener Skelin shvatio je vrlo ozbiljno. Smatram da će ovo biti sigurno po sastavu najozbiljnija ekipa protiv koje smo igrali u hrvatskom prvenstvu do sada. S obzirom da je CDVita imala u prvom kolu jedan kombinirani sastav, istina je da su oni izgubili puno odlaskom Žižića, ali bez obzira na to radi se o jednoj grupi iskusnih igrača, igrača koji imaju kvalitet ako pričamo o Hrvatskoj ligi. Nije bitno tko je favorit, Splićani moraju raditi sve da utakmici protiv Cibone izbore pobjedu, mišljenja je Skelin. Neću se baviti sa nekim pitanjima ko je favorit, ko nije favorit, mislim da to nije bitno, važno je da se koncentriramo na našu igru, važno je da učinimo sve da pobjedimo, da igramo sa jednom pravom energijom, da zaustavimo posebno ono di su jaki. Jaki su u ofenzivnom skoku i tranziciji. Atletski su moćni, posebno njihova krila Slavica i Rozić. Cilj je dobrom obranom ne dozvoliti ofenzivni skok i razvoj kontranapada. Imaju sigurno bolji šuterski rang od ostalih ekipa u ovoj ligi, mišljenja je trener. Cilj nam je prije svega jednom dobrom obranom ne dozvoliti njihov ofanzivni skok i poslije naših promašenih šuteva ne dopustiti njihov razvoj kontranapada. Tu su izuzetno jaki. Treća stvar koju bi kazao je, smatram da je to šut, ipak se radi o jednoj ABA liga ekipi koja ima jedan bolji šuterski rang nego što imaju ekipe u Hrvatskoj ligi. Mateo Keđo je pauzu u prvenstvu iskoristio za oporavak od ozljede. Od sutrašnjeg susreta očekuje. Pa kao prvo, sigurno da motiva ne fali, ovo je
najjača domaća utakmica koju imamo od početka. 30 dana samog treniranja svima nam je dosta i dosta smo radili po pitanju fizičke pripreme. Mislim da bi se to trebalo odraziti na terenu, da trebamo uložiti maksimalan trud. Oni su stvarno ozbiljna momčad, bez obzira sada što igraju bez Žižića, mislim da su pokriveni na svim pozicijama, imaju dovoljno igrača za rotaciju, tako da ćemo trebati biti maksimalno unutra, agresivni i koncentrirani. Cibona i Split sastaju se na Gripama sutra u 18 sati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bile su ovo vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.